projektnu sedmicu pod nazivom Grad zaljubljen u Rijeku. Inicirala je 18-godišnja Iman Kajtezović iz Bihaća, učenica koleđa Ujedinjenog svijeta u Mostaru, koja je spojila dvije zajednice srednjoškolaca kroz igre upoznavanja, umjetnost, interaktivne radionice, debate te predstavljanje i upoznavanje grada Bihaća. Cilj projekta je bio ujediniti dvije zajednice, moju lokalnu zajednicu grada Bihaća i moju novu zajednicu u Koleđu Ujedinjenog svijeta u Mostaru. Isto tako dovesti mlade ljude iz različitih država, tako danas imamo Slovačku, Francusku, Kolumbiju i Njemačku, kao i ostale učenike Bosne i Hercegovine. Dakle, naš glavni cilj je upoznati se kroz teme na osnovu okoliša, ljepote našeg grada Bihaća, UNE. U okviru ovog projekta srednjoškolci su posjetili Nacionalni park Una i svojim gostima iz Slovačke, Francuske, Kolumbije i Njemačke predstavili ljepote netaknute prirode koje su prenijeli na papir kao svoje crteže, ovjekovječivši ih na ovaj način kao uspomenu na boravak u njemu. My impression of Bihać was really interesting because njegove impresije o Bihaću su na prvom mjestu su naravno toplina koju osjeti od strane ljudi koji žive ovdje. Misli da je ovo vrsta grada u kojem bi mogao živjeti jer je nekako manja zajednica. Ono što je njemu različito u poređenju sa Slovačkom kaže da iako dolazimo, u stvari svi smo iz bivšeg komunističkog režima, sada vidi razlike i ono što je njemu nešto iz kulturnog aspekta što on uči, jeste da vidi kako ovdje naravno žive većinom Bošnjaci, kako funkcioniraju. Koleđ Ujedinjenog svijeta u Mostaru postoji već 16 godina. Pohađaju ga učenici iz čak 70 zemalja svijeta. Svake godine koleđ pohađa jedan broj učenika iz Bihaća i Cazina. I kroz i ovaj projekt širom Bosne i Hercegovine, Koleđ Ujedinjenog svijeta u Mostaru pokušava ostvariti veze s učenicima drugih škola i organizacijama. Sama svrha i misija naše škole jeste ponuditi učenicima jedno inspirativno i kvalitetno obrazovanje i kroz to obrazovanje graditi nekakvu vrstu mostova između mladih ljudi i kultura iz kojih oni dolaze. To je naš takozvani Project Week, znači tjedan projekta, gdje umjesto ekskurzije naši učenici organiziraju to i ove godine naša učenica koja je iz Bihaća, Iman, je odlučila da organizira ovaj projekat u svom gradu kako bismo uspostavili vezu sa lokalnom srednjom školom, točnije srednjom umjetničkom školom, sa naglaskom na okoliš i održivost. U okviru ovog projekta Koleđ Ujedinjenog svijeta sarađuje s Centrom za savremenu kulturu i umjetnost KRAK, u čijim prostorijama su se odvijale interaktivne radionice. Fokus i cilj projektne sedmice Grad zaljubljen u rijeku Unu plasiran je na upoznavanje i aktivizam srednjoškolaca kroz učenje o okolišu.